Poštovani gledatelji, srdečno vas pozdravljam i želim sretan i blagoslovljen Božić. U današnjoj emisiji u povodu najljepšeg kršćanskog blagdana imam dvije sugovornice. Prva je pročelnica etnografskog odjela Blaško Rajić pri Katoličkom društvu Ivan Antunović, gospođa Jelena Pijuković, s kojom razgovaram o nedavno održanoj 21. po redu izložbi Božićnjaka koju tradicionalno organizira spomenuto društvo. A druga je aktivna članica Župe Isusovo uskrsnuće i predsjednica Udruge Naša djeca, gospođa Nevenka Tumbas. Od nje ćemo među ostalim čuti kako se proslavlja Božić u njenoj obitelji. Etnološki odjel Blaško Rajić pri Katoličkom društvu Ivan Antunović priredio je ove godine 21. izložbu Božićnjaka koja se u predvorju gradske kuće mogla pogledati do 15. prosinca. Evo, znači, nema se prilike ona više posjetiti, ali zato je s nama pročelnica spomenutog odjela, gospođa Jelena Pijuković, koju ćemo zamoliti za početak da nam kaže što se sve na ovoj izložbi moglo vidjeti i tko je sve sudjelovao sa svojim radovima. Pa ove godine slavimo već 21. odnosno organiziramo 21. izložbu Božićnjaka, organizira Katoličko društvo Ivan Antunović, odnosno kao što si rekla, etnološki odjel Blaško Rajić. Ove godine imamo izložene Božićnjake, sve žene koje su radile, imamo iz Subotice, iz Male Bosne, iz Stavankuta, iz Đurđina i Žednika. Treba svakako napomenuti da smo i ove godine imali radove i od starih žena koje su izradile, imamo i žene srednjih godina, mlade cure koje su pravile i ono što nas svakako veseli, to su i djeca koje su izrađivali Božićnjake. Naravno, to su velike pripreme da bi se jedan Božićnjak napravio, jer kao što vidite da su to sada već i vrsne umjetnice u izradi tih samih Božićnjaka, a djeca treba da se nauče kako se to radi. Pa smo za tu prigodu, već unazad par godina su se organizirale radionice, tako isto i ove godine, gdje su djeca učila kako se napravi Majka Božija, Isus, ružica, ptica i sve ono što eto, dječje ruke mogu napraviti. U današnje vrijeme jako je teško okupiti obitelj na jednom mjestu jer cilj je da se oko Božićnjaka okupi obitelj, pogotovo mama, majka i zajedno sa djecom doli to izrađaju. Pa je to bila to prigoda, na primjer, i u vrtićima i u župama, na raznim radionicama, da se djeca okupe i da se raduju u izradi ovih figurica. Osim Božićnjaka, na izložbi su se mogli vidjeti i neki drugi radovi? Da, Katoličko društvo ima dugogodišnju suradnju sa Hrvatskim prosvjetnim društvom Matija Gubec i Stavankuta, ali isto tako i sa Hrvatskim kulturnim centrom Bunjevačko kolo. Uvijek imamo dvije prigodne prodajne izložbe, to su radovi od slame, a isto tako i slike. Naravno, svi zainteresirani uvijek mogu kupiti neki prigodni dar u susret blagdana kojima se svi radujemo. Evo da se vratimo sad Božićnjaku i njegovoj povijesti. Kako je uopće došlo, mislim, zbog čega je on napravljen, taj neki prvi Božićnjak, zbog čega se s njim počelo? Pa ako se samo vratimo malo u povijest, da su naši stari živjeli na Salašu, bili su udaljeni od crkve i po nekoliko kilometara. U zimsko vrijeme je bilo jako teško doći do crkve i zato su se onda vrine reduše sitile zašto ne bi Božićnjak napravile, odnosno betlehemski prikaz, da se to napravi od tijesta, pošto se svakako pravio Božićni kolač i da se ukrasi sa figuricama koje dolaze na Božićnjak. To je bila velika radost za djecu. Božićnjak imao počasno misto ispod grane i imao je jednu važnu ulogu svakako u susret blagdana i na samom Božiću kada se radujemo Isusovom rođenju. Naravno, od figura uvijek treba spomenuti tamo je Majka Božija, Sveti Josip, Isus i onda sve ono što se nas okružuje na Salašu. Uvijek možemo primijetiti da imamo sve te domaće životinje. Tu je i voj, i magarac, i kokoška, odnosno kvočka sa pilićima, i krmača. Ukrašeno je sa raznim zvijezdicama, pticima. Imamo tu granu koja je... Nekada nismo imali ni kao da imamo borove. Nisu bili borovi, nego se ta pravila isto grana
koja je bila ukrašena sa tijestom i na tijestu su bile ptičice. Tako da su se naši ljudi na salašu na razne načine, na domišljat zapravo način, prilagođavali i da bi se sve to nekako priredio taj radost Božića. Evo da nam kažete, gdje su do sada prikazani naši Božićnjaci tu u okruženju, pa čak i u možda drugim zemljama? Pa ovdje mi redovito svake godine izlažemo. Ono što treba napomenuti da i u Somboru postoji dugi niz godina gdje se izlažu Božićnjaci pri Hrvatskom društvu Vladimir Nazor, ali ovi Božićnjaci koje izrađujemo i u Subotici našli su se i u njemačkom gradu Ulmu, u muzeju kruha. Bili su izloženi u Rimu kada je bila izložba, svjetska izložba Jaslica, u Etnografskom muzeju u Zagrebu. Zatim Božićnjak se našao i kod kardinala Bozanića, zatim kod predsjednice Republike Hrvatske prošle godine. Tako da je mnogim ljudima... I u Vatikanu. Jeste, mnogim ljudima je on privlačan. Pleni svojom jednostavnošću, ali tom toplinom i ljepotom koju svaki Božićnjak nosi u sebi. Svatko ko prvi put vidi, prvo pomisli da su to figurice, nešto što je kupljeno, a međutim to je sve ručni rad i to je unikat jer svake godine pravimo novi Božićnjak i nikada neće biti isti. Bitno je za Božićnjak da tijesto bude kvalitetno pripremljeno, to su pripreme kolač, svakako svaka domaćica se trudi da kolač dobro ispadne, da bude rumen, da bude lip, da bude formiran i onda tijesto da bude kvalitetno, da se mogu te figurice napraviti. Evo možda još samo, rekla sam, pročelnica ste etnološkog odjela Blaško Rajić, pa koje su to još neke aktivnosti i što je ono s čime se još ovaj odjel bavi? Pa najviše se bavi očuvanjem kulture, tradicije i duhovnosti samog katoličkog društva i to ono sa čim će se najviše i baviti etnološki odjel. Pošto imamo više odjela, sama riječ etnološki odjel je nešto što je vezano za tradiciju, za običaje, pri čemu naravno mora biti ta duhovnost, odnosno poruka u duhu naše katoličke vjere. Nedavno je održana izložba Božićnjaka katoličkog društva Ivana Antunovića, među njima je bio i Božićnjak vaših ruku djelo. Pa otkad pravite božićne kolače, tko vas je tome naučio i prenosite li tu vještinu i na svoju djecu? Božićnjak kao mala nisam pravila svojom mamom, ali sam nakon povratka u Suboticu, kad sam već ja bila mama, bila zainteresirana sve više i više održavati tradiciju. Pa sam, eto tako, u našoj župi je bilo nekoliko susreta radionice koje je držala Marija Vukov, pa me to zainteresiralo. A kad je najmlađe dijete, išlo u vrtić Marija Petko i Sunčica, tamo su također organizirali radionice. I onda sam zajedno s njom, ona je bila 4 godine, sad je 15, znači prije 11 godina smo imali prvi Božićnjak za izložbu i od tog doba nas svi skupa pravimo. Tako da postoji godina kad mi manje pomaže, sve ovisi koliko obaveze ima u školi i tako, ali zadnje vrijeme eto, sa svojim prijateljicama i kolegicama radim i vrlo je gust program u prosincu i svake godine hoću li stići ili ne i onda se skupimo nas 2-3 i kažemo ne smijemo prekinuti to što smo započeli prije godina, jednostavno moramo naći vremena i nađe se vrijeme i napravi se Božićnjak. Evo tu pred nama je na sred astala vaš Božićnjak koji je bio sad izložen na izložbi. Dosta je onako bogat, baš se onako trudite da ima što više tih figura. Jer se razlikuju, pošto kažete da radite već dugo, gledate li da se razlikuju? Pa svake godine mi je želja praviti što sitnije figure. Evo sad imam i pastira s frulom koji nosi janje. Oduševljavaju me stare žene, starije, nisam ni ja više tako mlada, ali starije žene koje do detalja sitne figurice prave. Pa tako da i meni idu s godinama sitnije i više mi se sviđa. Ali dobro, učim se svake godine nešto novo, neke novi detalji. Samo ovo pravljenje Božićnjaka, odnosno pravljenje figure, jer sam kruh to sam naučila od svoje mame i svake godine za Božić zamislim sama kruh i ćerke isto pomažu, pogotovo mala, ona pletenice pravi, stvarno zna. Međutim, figure, pravljenje figura je u stvari
pogotovo ako se skupa radi u obitelji, jedna vrsta podsjećanja na događaje vezane za rođenje Isusa. Tako da vrlo je korisno. Znači, današnja djeca malo znaju životinjama. Ja isto nisam sa sela, ali mi ipak mama govorila kako je kod njih bilo nekad. Tako da je višestruko korisno. Ne samo čuvanje tradicije, nego u svakom pogledu. I na vjerskom, i na kulturnom. Na svakom pogledu se isplati raditi. Ovaj božićnjak će se naći na vašoj božićnoj trpezi. Ukrasit će vaš stol. A gdje bude, gdje završi na kraju blagdana kad se završi? Pa njega ne jedemo. Eto, nismo, čuvam ga jedno vrijeme, poslije tog sasuši se pa nije za jela. Znači, za upotrebu, znači na badnje veče pravim novi. To jest tokom badnjeg dana napravim jedan ili dva. Jedno za badnje veče, drugi za Božić. U stvari, jedno Ana Marija pravi, jedno ja pravim. Tako da bit će još kruha, božićnog kolača, ali figurice one ostaju. Aktivni ste u vjerskom životu svoje župe od malih nogu. Svojedobno ste držali vjeronauka, danas priređujete djeci prigodne radionice. Pa u čemu su se one sastojale u predbožićnom razdoblju i na koji način prenosite djeci poruku o važnosti Božića? Istina je. Znači, 7 godina sam predavala vjeronauku u župi Isusa Uskrsnuća dok nije postao vjeronauk u školi. Više od 20 godina sam član katehetskog odjela. Mislim da naš odjel zaista dosta radi. Dobro, možda bi to mogla reći svaku u bilo kojoj drugoj župi. Znači, nije da sad nisam skromna, nego mislim da se ipak radi. Ima jedna grupica, uglavnom žena. Žena, da kažem, ima i djevojaka, koje se aktiviraju i radi, jer vidimo da se jako puno toga može uraditi s djecom i napraviti. Tako da smo podijeljeni, svako ima svoju subotu, koja po 2-3 se skupimo i imamo svoju subotu radnu sa djecom. Neko drži vjeronauk, neko drži radionice. Kad započne nova školska godina, prije blagoslova torbi, pravimo kalendar rada i podjela ko će s čime se baviti. Tako da moja kolegica Sonja i ja radimo već dugi niz godina razne radionice s djecom. Sad je naša prva subota u mjesecu. Svaki mjesec ima svoju ulogu. U 10. mjesecu, recimo, priređujemo izradu krunica, učimo s djecom moliti krunicu, sva 4 otajstva obrađujemo. U 11. mjesecu radimo svece, pošto ipak djeca baš ne znaju previše o svecima, pa smo Sonja i ja osmislili i napravili smo igru memorija sa slikom sveca i zaštitom zaštitnik, i djeco jako vole igrati te igrice. U 12. mjesecu smo izrađivali, znači, evo sad prva subota u 12. mjesecu, točno je bilo pred izložbu, pa smo mogli napraviti, djeca su donijela tijesto i pravili smo figurice. Došle su još dvije žene pomoći, tako da, jer uvijek ima oko 40 pa do 50 djece u tim radionicama. Tako da smo ove godine izlagali, znači, djeca i mi, pošto smo mi zamijesili kruh, a one su figurice, još dva božićnjaka ispred, znači, djece župe Isusovo Uskrsnuće. Jedan će biti u župnoj dvorani, a drugi će biti izložen ispred oltara. Eto, to je rad njihovih ruku i baš smo ponosni. Ove godine smo prvi put radili tu radionicu i djeca su jako dobro prihvatila. Tu su i zornice pred Božić, pa na koji način motivirate djecu da idu? Pa znate šta, svake godine se trudimo nešto novo osmisliti, kako privući djecu da dolaze na zornicu. Ove godine čini mi se da je nešto malo manje nego što je bilo prošle godine ili čak preprošle. Mislim da je prošle bilo manje nego ove, ali preprošle je bilo više. Tako da svaki put, znači, kada obično negdje u prvom mjesecu napravimo reviziju do što smo dobro uradili kao katedetski odjel, zajedno sa župnikom imamo sastanak, onda vidimo da smo nešto pogrešno ili ne, ali, odnosno, je li je bilo rezultata odgovarajući na ono što smo pravili. Ove godine je Sonja napravila, pošto djeca vole jako lijepit naljepnice, pa onda na A4 formatu, na karton, svaki put kad dođe na zornicu dobiju naljepnicu i kad skupe na kraju, bit će slika svete obitelji u štalici. Vrlo, vrlo lijepo, plus toga nagrađujemo, znači, djecu koji su najrevnija bila, prigodnim poklonom, dobiju kifle, ali, mislim, u suštini bitno nam je
jako bitno je da djeca zavale i jutros kad sam bila na zornici, kad sam ugledala malecke koji ne idu još u vrtić, znači treba ustati pa tako 5:30 da bi stigli na 6 na misu, jedva gledaju, ali su uporni i ustrajni. I Sonja, ja se pogledamo, treba ih izljubiti svaka im čast. Znači ipak tako mali, ali su ustrajni. Znači ima koji još i ne idu u školu ili prvi, drugi razred, svaka čast doći na 6 sati na zornicu. Tako da, a Bog će sigurno nagraditi daleko više nego što mi nagradimo. Evo, osim što je najljepši kršćanski, Božić je i omiljeni obiteljski blagdan, pa kako ga vi doživljavate i kako ga proslavljate u svojoj obitelji? Mi jako, iako je za nas kršćane Uskrs treba biti radosni, jeste radostan blagdan zbog spasenja, Božić je nekako, ja bih rekla, kao na mala vrata se ušuljao i svi ga jako volimo. Radostan je, kažem, preko zornica i mi redovito idemo na zornice, se pripremamo, a sam treba puno stvari obaviti do Božića i sve u stvari to čar, pogotovo i u župima, puno posla kod kuće, tako da dosta je rada, naporan, ali jednostavno to daje i svoju ljepotu i čar. Znači, mislim da ako se čovjek ne istroši u tom smislu radom za dobrobit i drugih, jer u suštini sve što radimo u župi i u crkvi za dobrobit drugih, da ne bi u potpunosti osjetili Božić. Nije samo Božić okititi bor ili, ne znam, kupiti najveće poklone, nego tu ljubav koju nam Isus daruje u suštini pokazati svojim bližnjima. Tako da, eto, trudimo se maksimalno svi u katoličkom odjelu, a isto tako i u našoj obitelji, i pomoći u župi koliko se može, a i međusobno, recimo, izvlačimo u adventu ko će za koga moliti, pa onda neki darovi iznenađenja i tako je to. Ja, recimo, volim jako praviti kolače, pa onda se i onaj dan, dva pred badnji dan, baš onako dobrano pripremam za izradu kolača i u župi je čašćenje nakon božićne mise velike, tako da ima posla, ali onda poslije toga onako čovjek osjeća radost kompletno kad dođe, prođe ponoćka ili pogotovo poslije nedjeljne, odnosno dnevne mise, čovjek se osjeća potpuno ispunjen. Imate dvije kćeri i sina, pa jesu li tu onda poslovi, da kažem, podijeljeni na ženske i muške? Samo onako ukratko, što je ono što vama kćeri pomažu, a sin ocu? Pa dobro, ja inače prakticiram da svi sve radimo, da nema onako odvojeno, jako razdijeljeno muško-ženski poslovi, ali u svakom slučaju prirodno je da neke stvari rade muški dio obitelji, neke ženske. Recimo, svi, najviše volim to što svi zajedno kitimo bor i onda muž spremi pusti glazbu, božićne pisme i tako. Eto, to nam je, podsjeća nas na dane kad smo prvi bor kitili muž i ja sami, pa kad je došla prva ćerka, pa tako redom nekako. To je jedan dio našeg, onako, da kažem, trenutka kada osjećam da smo svi skupa i kako se zajedno radujemo Božiću. Betlehem pravi muž i sin. Mi smo više na sam badnji dan, mislim, kolače božićne, pripremam dosta torti i kolača za Božić, pa onda više smo u kuhinji, a oni su više tu, zamljena rakija, pripremiti med, dora se, to je eto, tako muž, dvorište još malo pregledat, srediti i tako. Sam badnji dan djeca jako vole, odnosno i badnje veče. Eto, posebno im je drago, znači onako, mi se držimo dosta običaja kako se nekad kod mojih roditelja, pa i kod muževi, i sama večera odvijala, tako eto, trudimo se da održimo i u našoj eto, obitelji, još da smo svi skupa, jer ovo dvoje su dosta veliki. I onda kažemo još samo ove godine da budemo svi skupa. Dobro, bit ćemo i ovdje ako se ožene ili udaju, ali opet da onako bude kako smo mi nekad naučili kod svojih roditelja. I volim, kad su bili mali, onda nakon večere, za badnje večer, gledamo poklona i onda su legli pod bor i onda su molili, zahvalili Isusu za darove, isto tako, i otpjevamo koju pjesmu. Volila bi da to jednog dana i oni nastave tako održavati i običaje i, kažem, pripremati se i duhovno za Božić, kao što smo eto mi isto naučili od naših roditelja, i muž i ja.
To znači da, evo, samo, znači, to sam htjela pitati, kako se sjećate Božića kada ste bili dijete, znači, otprilike je isto bilo, na isti način sada gledate da se držite tih običaja kako ste i u vašem djetinjstvu. Pa mogu reći da je skoro tako, ali sigurno da ima odstupanja. Nekad se Bor kitio možda jedno večer prije banjeg dana, ili moja mama kaže oni su na banji dan kitili, gleda se sve to malo pomjera. Jednostavno, način života, da li je neko zaposlen ili nije sve jedno. I jednostavno, način života ti ne dozvoljava da sve ostaviš zadnji trenutak. Potičem iz obitelji, pa mogu reći ono doba brojnije, jer u to vrijeme su uglavnom imali jedno ili dvoje djece, doduše koji sad imaju nula ili jedno. A, tako da nas četiri smo odrastale skupa i gledajući tatinu stranu obitelji, mi smo bili najbrojniji. Drugačije su bila vremena, definitivno. Možda se manje želilo i manje imalo, ali nekako kad god se sjetim ti trenutaka, ispuni me velika radost. Definitivno je razlika, sad sam mama, onda sam bila dijete. Nekako se doduši tempo života sad nas tjera, puno je brži tempo života i baš smo nedavno muž i ja pričali kako je brzo doletio Božić, a sjećam se nekad koliko smo dugo čekali. Znači, od Svetog Nikole, pa materice, pa oce, pa nikako dočekati Božić. Znači, nekako smo puno više puno više smo se radovali i čekali sam taj Božić. Roditelji su zaista, nismo nosili slamu, ali su se trudili maksimalno nam dočarati ljepotu Božića. Tako da kao dijete pamtim jako lijepe Božiće. I možda i vani, bilo je puno više snijega. I sva ta hladnoća, dođeš kući u toplo. Bor je uvijek bio velik, znači od poda do gore. Tako ja isto volim. Mama je zaista uvijek je bio bijele boje. Eto, ja sad tu ne održavam tradiciju. Ja volim mijenjati boje kuglica. Sama večera je vrlo slična kao što mi imamo u obitelji. Darova je manje bilo onda nego sad. Međutim, bili smo, čini mi se, nekako sretniji nego danas. Možda ja govorim iz svoje, ne možda, ja govorim iz svoje perspektive, a ne iz dječije, ali nekako ljudi su sami po sebi bili sretni i zadovoljni. Obavezno su nam dolazili naši susjedi prvi u Vašange. Znači, to se nije moglo proći ni jedno banje večer da oni nisu došli. I nisu to bile nepristojne Vašange. Znači, kad su dolazili, to su se pjevale božićne pjesme, radovali smo se svi skupa i onda smo išli zajedno na ponoćku. Tako da, sam badnji dan mi je zaista u jako, jako lijepu uspomeni ostao. I ono što je, evo, mogu napomenuti, današnja djeca, hvala Bogu, ne idu u školu za Božić. Mi smo trebali ići za Božić u školu. Znači, u ono doba se, kad sam ja išla u školu, nije slavio Božić, odnosno nije se smjelo slaviti, a raspust je počinjao tek krajem prvog, oko 21. Međutim, naša mama je, ja ju, evo i ovom prigodom zahvaljujem, bila je, i sad je velika vjernica, je rekla je, na Božić ni jedna od vas četiri neće ići u školu. I mi zaista nismo išli i nikad nismo imali problema. To je ono što se sjećam, i ne samo za Božić, ajde, za Božić je bilo ono ko će se pojaviti u školi, ko ne, jer se uglavnom i znalo ko ide u crkvu. Međutim, naša mama je po pitanju vjere bila strašno svjesna i uporna i to nas je zaista naučila, pa joj hvala. Mislim da danas eto imaju prilike sva djeci biti u svojim obiteljima za Božić, u ono doba se nije bila takva situacija. I nikad nismo imali neopravdane sate, inače smo sve četiri bile odlične učenice. I pored svega toga mama je rekla, ne ide se za Božić, ja ću otići kod direktora, opravdati, i završena priča. Tako da to su trenuci posebne radosti za nas, onako. Em smo svake godine učestvovali u božićnoj priredbama, igrokazima na ponoćku. Zatim, u našoj župi je zaista bila jedna grupa djece i mladi koji su, mogu reći, zahvaljujući našem župniku, neke radili programe sa župnikom i sa časnom Bernardicom,
koji su nam trajno ostavili i uspomene i tragove u srcu i duši. Recimo, drugi, treći dan Božića, jedna grupa, sada ne nabrajem se, ali sve su to, kad malo dublje razmislim, to su sve danas ljudi tu moje godište koji su vrlo aktivni u svojim vjerskim zajednicama. Znači, drugi, treći dan posle Božića mi smo skupljali darove i obilazili bolesne, stare i napuštene. To su trenuci, ja ne kažem da smo mi najluksuznije živjeli, ali kad se spustite na takav nivo, kad vidite da je neko dočekao Božić bez osnovnih stvari za život i da se obradovao jer su došla tu dva mala tamburaša i nas, ne znam, 4-5 cure i 3 dečkića da otpjeva koju božićnu pjesmu i da si razveselio tog starog ili tu bolesnu osobu, onda vidiš šta je u stvari Božić, a to su nas naučili Večasni, Bela Stantić i Časna Bernardica koji su nas od malih nogu. Znači, svake godine smo išli u posjetu starima i bolesnima, tog sad nema. Na koncu, da je to, ako imate neku božićnu poruku našim gledateljima. Božić je zaista jako lijep blagdan i treba ga nastojati tako iskoristiti, znači da se duhovno pripremimo za njega preko svete ispovjedi i da shvatimo da Božić je blagdan darivanja, ali da je daleko ljepše davati nego primati. Čestit Božić i blagoslovljenu Novu godinu želim svim gledateljima. Poštovani gledatelji, pridružujem se gospođi Tumbas i još jednom svima želim sretan i blagoslovljen Božić. Moje sugovornice u emisiji bile su pročelnica etnografskog odjela Blaško Rajić pri Katoličkom društvu Ivan Antunović, gospođa Jelena Pijuković, i aktivna članica župe Isusovo uskrsnuće i predsjednica udruge Naša djeca, gospođa Nevenka Tumbas, a moje ime je Ivana Petrekanić-Sić. Reprizu emisije možete pogledati u nedjelju od 17.30 i utorak od 13.30. Lijep pozdrav uz želju da božićne blagdane provedete u krugu svojih najmilijih.